Najmilosrdnija Djevice Marijo, ti koja si satrla glavu zmije, štiti nas od osvete zla. Upućujemo ti svoje molitve, preklinjanja, patnje i dobra djela, kako bi ih pročistila, posvetila i predstavila svom Sinu kao savršenu žrtvu. Neka se ova žrtva prinese tako da demoni koji utječu na nas ne bi znali za izvor protirivanja i sljepoće. Zaslijepi ih tako da ne znaju za naša dobra djela. Zaslijepi ih tako da ne znaju kome se osvetiti. Zaslijepi ih tako da mogu dobiti pravednu kaznu za svoja djela. Prekri nas pred dragocjenom krvlju tvoga Sina, da bismo uživali u zaštiti koja proizlazi iz njegove muke i smrti. To te molimo po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Amen.